Amina je jedna od 10 sportista koji će predstavljati našu zemlju na ljetnim olimpijskim igrama u Riju, koji će se održati od 5. do 21. augusta. Svoje prve plivačke zamahe Amina je ostvarila u plivačkom klubu Velež, a protekle 2 godine trenira u bazenima plivačkog kluba Jug iz Dubrovnika. Naporni treninzi, posebno u zadnje 2 godine, su se isplatili. Olimpijada je ostvarenje sna, kaže nam Amina. Na Evropskom prvenstvu u Londonu sam ispala taj rezultat koji me doveo do ovih olimpijskih igara. Smiješno je sada očekivati neke ogromne rezultate u tako velikoj konkurenciji kada se samo plasiranje na te olimpijske igre je bilo dosta teško. Očekujem da ću isplatiti što bolji rezultat, da ću popraviti svoj lični rezultat, predstavljati svoj grad Mostar onako kako treba, kako doliči. Aminin trener i sinonim nekadašnjeg jugoslovenskog plivanja Borut Petrić kaže kako je izuzetno zadovoljen, posebno kada u očima ove mlade sportistkinje vidi ogromnu želju za uspjehom. Na zadnje 2 godine od kad je kod mene radila strašno puno, predana svom cilju, vrijedna maksimalno. Mislim, ja nisam imao plivačicu koja bi tražila da više trenira kad je trener rekao da je gotov trening. Ovom prilikom u znak podrške i pohvale Amini je uručeno priznanje i plaketa, te simbolična finansijska pomoć. Naša Amina Kajtaz je plivačica izvrsna. Još uvijek je mlada, evo kao što treneri kažu da je vrijeme još uvijek pred njom i da se nadamo na sljedećoj možda olimpijadi nekim odličjima. Međutim, danas je ona postigla veliki uspjeh i sigurno da ispuniti svjetsku normu za olimpijadu nije nimalo jednostavno u konkurenciji cijeloga svijeta i mi smo već sami ti počašćeni da imamo iz grada Mostara predstavnika na olimpijade. Mostarka će u Riju trku na 100 metara delfin stilom pokušati isplivati najbolje ikada. I u tome joj želimo puno sreće.